slušate, dragi moji, prije nego što krenemo na pošumljavanje, profesor Mekić, inače bivši dekan Šumarskog fakulteta, će vam napraviti jedno uvodno izlaganje o tome važnost šuma i važnost pošumljavanja. 90% mog znanja i mog entuzijazma koji imam je zahvaljujući njemu. On je par puta sa mnom proveo par sati, jednom smo gore sa magistrom Zenilom Berlom proveli na južnim padinama Bjelašice, jednom u njegovom kabinetu, i moram da kažem zbog čega smo stali ovdje. Ova sadnica, ovu sam ja sadnicu posadio kao pokazni, kao pokaz kako se sade sadnice, kad je bila grupa 20-orica, kad je bilo preko 50 ljudi. Profesore, izvolite. Zadovoljstvo mi je posebno što ova mlada, lijepa brigada sjedi danas ovdje i koja započinje novu eru u našem društvu. Naime, 50 godina sam u šumarstvu i stalno pričao o tome koliko je važna šuma, ali je slabo ko slušao. Naime, cijela zemaljska kugla je bila nekad obrasla šumom. Danas ima svega, kako bi rekao čovjek, kad vi picu imate, jedna četvrtina još ostala šume. Ostalo je sve pojedeno od strane nas starijih ljudi koji nismo vodili računa o tome. I ovo što vidite pred sobom, ovo polje, je nastalo kad se šuma ovdje posjekla, kiše i led i snijeg, sve su snijeli zemlju u ovu dolinu. I zato sada povratka nema odozdo da voda krene natrag da bi ovdje ponovo došla zemlja. Mi smo se vratili da slijedeći prirodu koja je dala od sebe ovu smreku, napravila je određene klimatske uslove da dođe druga vrsta da živi u njezinoj zaštiti. Kao i vi kod roditelja. Dok smo mali, roditelji su tu, a kasnije kad vi izrastete, nam roditelji više nisu potrebni, pa ćemo dalje širiti mi svoja ta roditeljska stabla. I ovo će ovdje prostor, ako slijedimo ovo što je započeto sa Nizarovom pričom, da ćemo ovo pošumiti i za izvjesno vrijeme i vaša djeca i unuci će također to raditi i imat ćemo šumu koja će doprinijeti da Sarajevo ima pitku vodu. Zato poručujem što prije svojim prijateljima u vrtiću, u školi, govoriti, učlanimo se organizacije koje pošumljavaju da zaštitimo sami sebe. Moramo imati kod kuće jednu svoju kasicu u koju ćemo štediti za budućnost i kazat ovo će biti pare za moju prvu sadnicu koju ću ja posaditi kad krenem u školu, kad krenem na fakultet, kad se oženim. Svaki od nas će imati najmanje 50 posađenih stabala koje će u životu generacije koje dolaze pamtiti. Evo, na mjestu gdje treba izvršiti sadnju, vidite da je golo okolo skroz. Sad ćemo mi dati svakom učesniku ovdje po jednu sadnicu, a ja ću objašnjavati kako će to saditi. Evo, izvoli. A ja se dužim. Izvoli. Izvoli. Suština sadnje sa ovim sadnicama, one se zovu kontejnerske sadnice, zato što je zemlja zajedno sa korijenom. Imaju i gole sadnice, vidjeli ste kad izvadite luk u bašti, ona je bez zemlje, ima korijen, se vidi. Ovo se sadi na ovakvim staništima, odnosno zemljištima gdje nema puno vode i gdje treba ova količina kontejnera ove zemlje da hrani prvih mjesec dana korijen, jer ovo je, zove se zemlja treset, upije vodu i kao spužva čuva kad je sušno vrijeme da hrani biljku.
i ona je bitno da preživi ovakva kakva jeste. Kako se sadi? Pa ću pokazati, ali prvo da kažem. Sadi se do površine zemlje dokle je sadnica u zajedno, ovo se ide u zemlju. Tarčari baci polako, gurn dole korijen. Iskrtić nekako što se donio od zemlje, zaspi okolo, spusti dole fina. Oko korijena, tako, još, sve to je strijez, tako. Bravo, sad malo nogom gasi sa strane. Još naši zemlje, slobodno. Sve to je strijez, Tarik. E sad, dobro nogom u tabaj. Sad, dole po zemlju. Vode je malo. Evo je, baci. Ajde se. Spi ovako. Voda. Sad, molim. Još jedno. Samo od sve strane. Joj, dobro, sad ćemo bora baš malo držati da je. Ubilo me 3, 4, 50. Aj, izvuk, ok, čekaj. Osjećam malo. Da. Stoji tu kada ti smeta. Znaš šta imam, ali vodi da me ali zalijem? Ja imam. Ko ima vodi? Ja sam žena koji što... E, super, svečice. Hvala. Jedan. Duša, sam da vidim, molim te. Super. E, čekaj, sad samo da malo posjećam ovo granje. Ili u stvari, hajde stavi pa ćemo posjeći kasnije. Hajde. Vidiš gdje je rupa? Evo rupe. Hajde. Evo, ovako je baci. Bravo. Bravo, i malo da ih tata zalije. Evo, timo zalije. Evo, ima vodi. Evo, dušo ovdje ovako, hajde. Još malo, još slobodno, e tako, eto. To je to, bravo. E, gdje ona zemlja, tata? Hajde, stavi ovdje zemlju okolo. Evo ovdje. Prospi to sve. Malo smo full. Dobro, hajde, nije važno. Evo ovako ćemo se. Čekaj, hajde da donesemo zemlje sa krčnjom. Evo zemlje. Gdje je ona sad sadca? Evo. Ovo, jel? Evo. Aha, evo ako ćemo sad. Okolo. Eto, to je to. Smreka, kleka, u nauci se uvijek to daje latinskim nazivom da bi tačno bilo određeno Juniperus communis, biljka koja naravno igra ključnu ulogu u zaštiti bora koji ste vi posadili, ali koja ima i svoje ljekovite sastojke. Naravno su ljekoviti ove bobice, imate plave i ove zelene, ove plave su zrele i od njih se pravi sok, prave se čajevi za disajne puteve, pluća, bolesti pluća, gornje disajne puteve, a jako je dobra i ukusna i da je izgrickate, osvježava usta, umjesto paste za zube, umjesto bombone za osvježavanje, uklanja neugodan miris iz usta. Izvolite vi. Možete odmah izgrickati i probati. Ne treba izgrickati da bi osjetili ukus njih na zubiće i onda ćete osjetiti, a onda možete otići na baš čašiju i popiti sok od smreke. To je ta smreka koja čuva bor i koja presudno utiče da ova kamenjari, ovo što nema šume, ponovo bude u znaku zelenila, bora, kleke, smreke.
pojela si ga. Malo je gorkasto, ali osvježava i zdravo. Mene nije gorko. E, dođite ovamo da vam pokažem kako i od čega je nastala ova fina biljka. To je majka od onog velikog bora koje je dao šišarku i sjemenke je nastala ova biljka. I to je njeno dijete. Sad ćete vi dobiti svi po jednu ovu šišaricu da ponesete kući, da napišete da je ovo bilo na 1500 metara nadmorske visine i da uspomenu da imate da se sjećate ovog današnjeg dana. Evo. Dragi dječaci i djevojčice, danas ste sadili šumu. Vi ste se kvalifikovali da polažete zakletvu, da postanete ekolozi. Molim vas, pristupimo tom svečanom činu. Dignite desnu ruku i ponavljajte za mnom. Kunem se! Kunem se! Da ću cijelog života! Da ću cijelog života! Čuvati prirodu! Čuvati prirodu! Živjeti u sinergiji sa prirodom! Živjeti u sinergiji sa prirodom! Saditi šumu! Saditi šumu! Čistiti smeće! Čistiti smeće! I slušati svoje roditelje. Dragi ekolozi, ovog trenutka vi ste postali ekolozi. Ja vam čestitam. Čestitam roditeljima. Prije neki dan kad smo bili na Bjelašnici gdje su djeca vršila pošumljavanja, pričali smo o tome da je cijela zemaljska kugla bila pokrivena šumama i da je to bilo bogatstvo za ljude koji je bilo malo na zemlji, koji su uživali u svemu tome. Povećanjem broja stanovništva povećavalo se i broj iskorištavanja tih šuma i nestalo ih je puno, tako da je danas ostalo svega 1/4 ili oko 24%, što je to katastrofalno za stanovništvo njezino koje se povećava određenom, kazao bi, geometrijskom progresijom. Jer danas ima preko 8 milijardi ljudi i prijeti nestanak vode, a samim tim nestankom vode sigurno da će i populacija doći u vrlo tešku situaciju. U Bosni i Hercegovini, kad pogledamo šumarstvo, ono također stagnira sa tendencijom da se pogoršava stanje. Pogoršava se stanje sa površinama pod šumama, pogoršava se stanje sa pošumljavanjem, pogoršava se stanje sa kvalitetnim šumama, a sječe se povećavaju, što direktno utiče na prirodu, odnosno ako dodamo još tu i klimatske promjene, sve će to doći do određenog trenutka kada će biti katastrofalno stanje u smislu proizvodnje kiseonika, proizvodnje vode i svega onoga što priroda daje čovjeku. Danas stanje u Federaciji je slično Bosni i Hercegovini, a stanje sa ovom našom okolinom neposredno, gdje se i mi nalazimo, nalazi se u kantonu Sarajevo i situacija sigurno nije puno bolja, pa bi molio da nam objasniš malo to. Ja se ponosim, profesore, što sam vaš student, što sam imao od najboljih da učim. Ovo što ste rekli, dijelim vaše mišljenje. Zaista, šume u kantonu Sarajevo, moramo svi da shvatimo da su to komunalne šume, da to nisu šume u Bihaću, gdje možete preko 400.000 kubika sjeći, a u kantonu Sarajevo od 120 do 130.000. Mi imamo drugi problem u kantonu Sarajevo. Tako je i u ostalim kantonima, pretvaranje šumskog u građevinsko zemljište. Eklatantan primjer je planina Bjelašnica, gdje je preko 500 hektara šumskog zemljišta pretvoreno u građevinsko. Nekada su južne padine Bjelašnice, prema podacima uvaženih profesora,
bila je od Šabića prema Lukavcu, gore prema vrhu, bila sastojna crnoga bora, pa zatim je bila sastojna jele i bukve, iznad sastojna bijeloga bora i na kraju bora krivulja. Znaš da smo sad imali pošumljavanje prije par dana u subotu, bilo je stvarno dobro, bilo je djece divne, roditelja, bilo nas je preko 20, posadili smo sigurno 50 grmova i djeca su toliko ushićena, puni entuzijazma. Međutim, kad smo se vraćali, tamo 4-5 šlepera posječene šume ode negdje. Da ti kažem, ja tu imam neko višesmjerno osjećanje. Prvo, jako mi je drago da ima neke djece, jer ja sam bio izviđač, mi smo isto pošumljavali mladi Goran i bla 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 bla, ali moram ti priznati da mi je jako krivo što nisam više u stanju da hodam s tobom po brdima i da je ja isto pošumljavam. I jako mi je drago da skrenuo jednu akciju kultivizacije djece, jer to je pitanje kulturnog odnosa, nije šuma vlasništvo seljaka. Šuma je vlasništvo svi u nas. I uvijek se sjetim poglavice iz Sijetla koji je rekao svojedobno, kaže, zemlja ne pripada nama, nego smo je posudili od svojih unuka. I to je nešto što je istina i to je jedna hvale vrijedna akcija, pošumljavanje, jer šuma je ta koja čuva zemljište, ne dolazi do odrona. Šuma je ta koja omogućava veću količinu nekog uvjetno rečeno filtera za vodu koja dolazi k nama i koja je za piće. Mi sjedimo na vrelu Bosne, to je neko moje jedno od najdražih mjesta u Bosni. Ne mogu reći da sam obišao sva, dosta sam ih obišao, ali vrelo Bosne. I moram ti reći da sam prilično tužan ili nujan. Zašto sam tužan? Tužan sam, jasno mi je da postoje idioti koji bi zbog svoje imovinske koristi napravili čudo, zgazili, ubili, satrali, ali mi nisu jasni ljudi koji se ne bore protiv takvih miševa i koji imaju djecu i dozvoljavaju da im djeca piju vodu začinjenu kakicom. Gotov čaj. Odvratno zvuči, ne bih htio da me neko krivo shvati, ali moramo probuditi svijest kod ljudi da većina nas koji imamo neke ozbiljne godine neće osjetiti to. Ali sva djeca će to osjetiti. Ne. Mi ćemo upropastiti svoje resurse vode, a Bosna bi mogla rahat živit samo od izvoza vode. Tako. To kažu ljudi koji su stručni, mislim, to nije moja, kako bih rekao, djelatnost, nije moja profesija. Ali jednostavno, ja sam čit. Ja ljude dijelim na čite i ne čite. Oni koji čitaju i oni koji ne čitaju. E, lijepo bilo da svi pročitaju malo o tome koji su utjecaji na vodu i šta voda nama znači. Nekad je dubina vode bila na 4 metra kad se pobijale pumpe u Hrasnici. Sad je na 13 metara nema vode. Moramo se zabrinuti. Nema vode. Gdje god ima šume, pojavit će se novi izvori. Zato ja sam predlagao i 1996. godine moje kolege i mi smo nastavili sa masovnim pošumljavanjem južnih padina. Samo da je bila adekvatna zaštita. Od stoke ograditi i čuvariti. Danas bi se već pojavili izvori. Nekada je iz Bjelašnice tekla rijeka i Hercegovci u ljetnom periodu da prigonili stoku na ispašu s jedne strane na drugu, runima vune i žive, začepili su u julu i avgustu i ona je izišla dole na vrelo Bosnu. Mi moramo poduzeti mjere da u narednih 50 godina u kantonu Sarajevo se nastave masovna pošumljavanja. Gdje god postoji mogućnost, treba zasaditi sadnicu. Ne samo ovu našu šumsku, treba i šumske voćkarice saditi. Te će voćkarice akumulirati, profiltrirati i dati nam pitku vodu. Uzet će CO2, dat će nam kiseonik. Imamo 1000 korisnih stvari, a nemamo ni jednu štetu. Zahvala pripada, vjerujte,
svim živim i mrtvim kolegama koje su nam ostavili ovako fine prirodne šume da mi nastavimo gospodariti. Mi smo dužni to ostaviti našoj djeci, našim unucima, našim praunucima, ovako lijepe. Nemamo i pravo devastirati. Ovo hoću da ti kažem, gore ima jedan projekat star preko 20 godina što je Šumarski fakultet napravio sa profesorom Mekićem na čelu, gdje trebaju da se pošume južne padine Bjelašnice, i ako se pošume te padine, to jest ako se vrati šuma, jer je to nekad da. Bila gusta šuma bijelog, crnog bora i munike, onda bi se 24.000 biljnih i životinjskih vrsta tu vratila. Evo, već 3 godine, wow. Već 3 godine ja sa kantonom Sarajevom pokušavam da dogovorim da oni daju podršku da se krene sa tom akcijom pošumljavanja. Jer pošumljavanje možda hiljade i hiljade hektara, to će trajati u narednih 25, 27, 30 godina. Ako se to uradi, to bi bio grandiozan značaj za vodu za kanton Sarajevo i za vodu Hercegovine. Preko 8 miliona kvadratnih metara šumskog zemljišta i šuma posječeno je na prostoru Bjelašnice i Igmana, prostoru koji je prema postojećem aktuelnom prostornom planu Federacije Bosne i Hercegovine trebao biti park prirode. Prostor sa najvećim stepenom zaštićenosti. Rezultat masovne nelegalne gradnje, sječe šuma, već je doveo vrelo Bosne da od 2010. godine sadrži fekalije na samom izvorištu. Dakle, jedan izvor, glasoviti izvor, poznat u Austro-Ugarskom carstvu, kako su ga oni nazivali hroničari i stručnjaci te carevine, najboljim, najljepšim izvorom pitke vode u čitavoj carevini. U rimsko doba se spominje taj izvor. Ekskurzije, milioni ljudi su dolazili na vrelo Bosne da bi se napili pitke vode. Od 2010. godine ta voda više nije pitka, zahvaljujući izgradnji nelegalnih apartmana. Sve ukazuje, što ste rekli, da mi možemo ostati potpuno bez izvora ove rijeke Bosne, bez vrela Bosne, bez simbola i prirodnog i društvenog naše domovine. Ja za nikako ne mogu oteti utisku da ti ovo što radiš i što misliš unaprijed, i što se obraćaš kantonu, to s kantonima je jako smiješno. Ja sam imao jedan projekat koji nema veze s ovom. 96. sam projekat napisao i predao ga tadašnjem kantonjeru, šefu kantona. Protok tih ljudi koji sjede na tim mjestima, on kad ode sve ono što je iza njega ostalo, ostane u ladici. Troka, od Drinja došao profesor. Ajde, pogledaj. A ja ću ostati da uživam u suncu i odo malo u prošlost, odo razmišljati kako je bilo kad sam bio klinac i sa školom dolazio ovdje na izlet, igrao lopte i poslije toga uvaljivo u glavu u vrelo Bosne i pio čistu, čistu Bosnu. Rijeka Bosna u sred Bosne. I Troko pije vodu. Mali Troko. Profesore, gospodo, Troka nas čeka, evo vrijeme je da krenemo na okrugli sto. Ajde da se borimo za čistu vodu. Hajde.
Jo, koliko pameti na kamari, majko moja. Troko, hajmo, hoćemo polako. Idemo, na posao. Idemo, nećemo samo polako, ne treba. Vidite sad, vi meni toliko snage date da me ni štap ne treba. Hajmo polako.